22. kolovoza. Jedan dio svog dana odredi za meditaciju i neka ti ovo razdoblje bude sveto. Najbolje je vrijeme rano ujutro dok svijet počiva, a sva prirodna stanja rade u tvoju korist. Jer nakon dugog noćnog posta strasti su prigušene, brige i uzbuđenje od prethodnog dana već su iščezle, a um, snažan i odmoran, prijemčiv je za duhovne upute. Odbacivanje letargije i ljenosti jedan je od prvih zahtjeva i dok to ne učiniš, ne možeš napredovati, jer su zahtjevi duha neodloživi. Ljenčina i samopopustljivac ne mogu spoznati istinu. Smirena duhovna snaga bit će izravni rezultat tvoje meditacije